Diljem starog kontinenta 9. svibanj obilježava se kao Dan Europe. Zagrebačka županija za ovogodišnjeg domaćina odabrala je općinu Pušća, gdje je održana prigodna središnja svečanost. Općina Pušća pripremila je raznovrsan i bogat program za uzvanike svečanog obilježavanja Dana Europe, koji je održan pod sloganom Biti ponosan na svoju županiju, grad i općinu. Drago nam je da smo nositelj ovoga dana Europe Zagrebačke županije. Mislim da možemo biti ponosni na svoju općinu, ponosni na svoj kraj, ponosni na sve ovo što ste danas vidjeli tu. Na naša folklorna društva, na naše mlade OPG-ovce, na našu školu i vjerujem da su i naši gosti, naši uzvanici oduševljeni ovim što smo danas ovdje pokazali. U sklopu programa podijeljene su zahvalnice školama koje sudjeluju u raznim EU projektima razmjene učenika, u čemu se osnovna škola Pušća posebno ističe. Odlazak i gostovanje u drugim zemljama je jedno od zapravo najsadržajnijih iskustva. Prije svega pruža vam mogućnost da vidite kako je to tamo negdje. A mi Hrvati smo vam vrlo ovako specifični po tome jer mislimo uvijek da je negdje drugdje trava zelenija. Imamo jako zelenu travu, mi imamo šta ponuditi i jako ste zadovoljni, sretni i ponosni kad vidite da zapravo vaše sudioništvo je vrlo kreativno i poticajno i drugim zemljama. Znači možemo biti i primjer drugima, ne moraju samo drugi biti primjer nama. Imali smo posebice zadovoljstvo ovdje kod domaćina da je osnovna škola ovdje Pušća vrlo aktivna u EU projektima od ravnatelja do nastavnika i učenika. Tako da držim da smo evo uživali svi zajedno, da smo svi ponosni na općinu Pušća i na Zagrebačku županiju i na naše mlade. Župan Stjepan Kožić otvorio je pametnu klupu i e-punionicu koje su sufinancirane u sklopu mjere razvoja e-mobilnosti u Zagrebačkoj županiji. Ono što je naša budućnost, to su nove tehnologije, pa evo i kroz punionicu, ali i kroz pametnu klupu dokazujemo da ćemo kroz onu strategiju koju smo donijeli, koju smo zacrtali, a to je razvoj informacijskih i komunikacijskih tehnologija, postati kroz nekoliko godina, mi kažemo za 5 godina, pametna županija kroz svoje pametne općine i gradove. S ciljem informiranja i približavanja europskih vrijednosti stanovnicima, cijeli ovaj tjedan obilježava se kao Europski tjedan u Zagrebačkoj županiji.